Hariom, dobro došli u Sridev Poriđi Ashram Zagreb. Danas ćemo imati sat 5. stupanj, joga u svakodnevnom životu. Lezite u Anandasan i opustimo se. Ugodno se smjestite. Dlanovi su okrenuti prema stropu, noge su blago razdvojene. I kao što znate, sve što vježbamo u jogi ima svog smisla. I ako si postavimo pitanje zašto, moramo dobiti odgovor. Zato jer govorimo da je joga nauka o tijelu, umu, duhu i duši, a u nauci uvijek morate dobiti odgovor zašto nešto radite. Dlanovi su okrenuti prema stropu, zbog toga da bi nam lopatice bile na podu, da bi nam grudni koš bio otvoren i da bi mogli potpunije disati. S druge strane, da bi nam ramena mogla doći bliže tlu. Na taj način opuštamo rameni pojas, potiljak, vrat. Naročito tokom čitavog dana, kada smo u stresu, između ostalog i ramena se polako napinju i idu prema gore. A sada je vrijeme da ih spustite dole. Noge su blago razdvojene. Zašto? Zbog toga jer na taj način vam je zdjelica opuštena. Tada imate dobru cirkulaciju u zdjelici i trbuh vam je opušten. Jer jedna od najvažnijih stvari je, naročito kad se vratite poslije posla, doma, disanje. Trebamo ponovno prodisati. Zato je zbog stresa, zbog napetosti, užurbanog ritma života, jednostavno zaboravimo disat. A ako dišemo, onda dišemo samo gornjim klavikularnim dijelom ili grudnim. A da bi se opustili, preduvjet je da dišemo trbuhom. Trbušno disanje, u biti disanje dijafragmom, disanje donjim dijelom pluća, dobro djeluje na masažu unutarnjih organa, smiruje naše emocije, dobro djeluje na ritam našeg srca, umiruje ritam srca i isto tako dobro djeluje na olakšavanje venske cirkulacije od nogu prema srcu. Jedanput malo dublje udahnite i izdahnite. Pomaknimo prste na rukama, nogama. Sa udisajem se protegnimo i izdisaj opustimo. Protrljajmo dlanove. I prislonimo na očne kapke, otvorimo oči i spustimo ruke. Ostanimo u ovom položaju. Prije nego što počnemo sa 5. dijelom, trebamo se malo razgibati, da nam nije odmah prenaporno i da kojem slučaju ne bi došlo do ozljede. Sve što vježbate, trebate vježbati opušteno, trebate vježbati bez napora, kaže se do granica ugode. Međutim, ne do one ugode kada smo lijeni i ne da nam se ništa vježbati, nego do toga da razumijemo naše tijelo i kad osjetimo da nam tijelo govori ovo bi moglo biti opasno, moglo bi se ozlijediti, nemojte ići preko toga. Pavan Muktasan, nosom do koljena. Desna noga, udisaj, izdisaj, stisnemo koljeno što je moguće više, nosom do koljena. Udisaj, glava ide na pod i izdisaj, ispružimo nogu. Druga noga, udisaj, izdisaj, udisaj i izdisaj. I sada ćemo izvesti drugi ciklus. Udisaj, izdisaj, udisaj i izdisaj. Udisaj, izdisaj
udisaj i izdisaj. I još jedan ciklus napravite sami u vlastitom ritmu. Padmuktasana je jedna od jako bitnih asana, zato je dobro djeluje na vaša križa. Znači, ako imate pojačanu lordozu, pojačani luk, tada sa ovom asanom stišćemo i istežemo donji dio, zatim istežemo vratni dio, grudni dio, stimuliramo probavu i isto tako sa ovim položajem stimulirate potpuno yoga disanje. Tako da ono što na početku radimo, lagano razgibavanje, ali opet s druge strane i aktiviranje potpunog yoga disanja. Osjetite sada noge, strujanje u nogama. Često puta slaba cirkulacija je baš zbog toga imamo napetost u kukovima, preponama, u zdjelici, a sa ovom asanom to uspijemo otkloniti. I sada možete osjetiti jednu svježinu, cirkulaciju u nogama. Polako sjednimo u Vajrasan. Sljedeća asana koju ćemo izvesti bit će mačka, Marjari. Bez obzira na kojem smo stupnju, bilo bi dobro krenuti sa mačkom, zato je na taj način razgibavamo kralježnicu i stimuliramo potpuno yoga disanje. Znate Marjari, međutim par stvari koje su bitne. Prvo, nemojte se na ovaj način dizati i na taj način spuštati. Već malo se nagnemo natrag i podižemo i spuštamo se sa bedrenim mišićima. Na taj način svaki dan kad izvodimo mačku jačamo bedrene i mišiće potkoljenice, učvršćujemo koljeno i nećemo imati problema sa koljenima. Druga stvar, kada smo u ovom položaju i kad se nakostriješimo do kraja i izdahnemo, možemo samo malo stisnuti trbuh. Na taj način ćemo produbiti izdisaj. I prvi sljedeći pokret je opustimo trbuh tako da zrak ulazi u donji dio pluća, zatim dolazi grudni i klavikularni, s time da nije ovaj položaj, jer na ovaj način ne možemo imati klavikularno disanje, nego samo grudno. Tek kad se odgurnemo rukama i napravimo ovaj pokret, tada zrak sam od sebe ulazi u ovaj gornji klavikularni dio i onda jako dobro djelujete na aktiviranje čitavih pluća. A ne samo vertikalno disanje sa ovim grudnim dijelom, već imate čitavo trbuh, zapravo donji dio pluća, srednji i gornji klavikularni. Mačka, Marjari. 1, 2, pogled u pupak, nakostriješimo se. 3, kralježnica je kao sedlo, isprsimo se, pogled gore, na taj način djelujemo i na grudni dio. 4, izdisaj. 5, udisaj. 6, 7, 8, 9 i okomite kralježnice polako, polako se spustimo dole, tako da osjetimo bedra. Odlično. Drugi ciklus, 1, 2, izdisaj. Nakostriješimo se, pogled u pupak, malo stisnemo trbuh. 3, opustimo trbuh. U biti ne udišemo, nego pokret izaziva da zrak ulazi unutra. 4, kako se počnemo pomicati, tako dolazi do automatskog izdisaja. 5, 6, 7,
8. Polako idemo gore 9. I sjednimo 10. Odlično. Izvećemo još jedan ciklus sami u vlastitom ritmu. Možete početi. Znači ono što je najbitnije, nemojte se truditi udahnuti i izdahnuti. Već dozvolite da pokret izaziva ulazak zraka i pokret izaziva izlazak. Na taj način će sam pokret biti puno sporiji, imat ćete potpuniji udisaj i izdisaj i to je ono što se zove usklađenost disanja i pokreta u jednu cjelinu i na taj način, na najbrži mogući način sklanjamo stres, ono što smo tokom našeg radnog dana uspjeli nakupiti. I svaki put kada ste u stresu, probajte se samo sjetiti kako dišem. Vidjet ćete da dišete klavikularnim dijelom i tog momenta probajte reći sebi opusti se, diši trbuhom. Opustite trbuh i vidjet ćete da automatski se smirujete. Ostanimo u Vajrasan, normalno dišemo, kralježnica je ravna i trbuh je opušten. Dozvolite da postoji jedno kretanje pupka, kako sa udisajem trbuh ide naprijed, a sa izdisajem se smanjuje. Dlanovi su na bedrima, na taj način su ramena opuštena, rameni pojas, dobro djelujete na potiljak, vrat i dobro je protiv glavobolja. Ovaj položaj Vajrasan djeluje na Manipur čakru, Anahat čakru i Agya čakru. Znači, dobar vam je za probavu, dobar vam je za smirenje emocija i da nam se razbistri u glavi. Mi ćemo se u Vajrasan malo opustiti i onda ćemo polako krenuti sa 5. stupnjem. Polako sjednimo u Dandasan, sjednimo ispruženih nogu. I prva asana iz 5. stupnja koju ćemo raditi je Paschimottanasana. Kod Paschimottanasana probajte zamisliti da imate kao jednu kvačicu, kao da imate šestar, jedan preklop. Ne savijamo se u ovom grudnom dijelu, već bi bilo jako dobro kad bi se mogli iz kukova saviti dole. Na taj način dolazi do istezanja ove stražnje strane. Dobro djelujemo na Manipur čakru, dobro djelujemo na otapanje masnih naslaga na trbuhu. Stimuliramo probavu, Agni, zatim dolazi do cirkulacije, pojačane cirkulacije duž kralježnice, ali ne samo pojačane cirkulacije duž kralježnice, krvi, već i prane i djelujemo na šušumnu. Znači, pogledajmo. Ovdje bi trebali napraviti na sljedeći način. Uvijek u početnom položaju, trenutak 2 se opustimo. Svjesni smo kako će izgledati asana, svjesni smo da ćemo mi to napraviti i možete u jednom trenutku sebe vizualizirati kako napravite savršeno tu asanu. I onda napravite tu asanu. Znači, normalno dišemo. Pogledajte prvo. I zatim dolazi udisaj. Ruke idu gore, pogled je gore. I zatim iz kukova idemo dole, izdisaj. Uhvatimo se za koljena i spustimo se dole. I dišemo u položaju. Kada dišemo u ovom položaju, osjetit ćemo trbušno disanje i osjetit ćemo ovaj donji dio, zbog dijafragme, kako sa udisanjem se širi i skuplja. I na taj način ćemo imati sa trbušnim disanjem masažu ovog donjeg dijela. Kad se vraćamo, zamislite da vas je neko povukao za ruke naprijed. I zatim idemo gore, udisaj. Opet isprsimo se i spustimo ruke. Kad na taj način napravimo asanu, onda ćemo osjetiti dole
od područja Pirineuma Međice pa sve do gore jedno istezanje. Jako dobro će biti i za našu mulodaru, jako dobro će biti i za ženske spolne organe, bit će jako dobro i za prostatu. Čitav dio se isteže. Možemo početi. Udisaj. I ravne kralježnice idemo dole. Ostanemo u položaju. Normalno dišemo. Uhvatimo se za pete. Bez trzaja, povlačenja, cupkanja, nego jednostavno ostanemo u položaju. I kada smo u položaju, budimo svjesni disanja i kako u ovom donjem dijelu sa udisajem dolazi do istezanja, sa izdisajem do spuštanja. I čitavo vrijeme nije princip spuštanje dole, nego čitavo vrijeme je kao da se istežemo naprijed. I na taj način osjetimo ovo područje. Zatim, polako idemo gore. Udisaj, kao da nas neko povlači gore. Odlično. I izdisaj i spustimo dlanove na bedra. Koliko ostajemo u položaju, zavisi od naše dnevne vježbe sa dane. Na početku možemo kratko ostati, pa onda izvesti 2-3 puta. Ili kasnije možemo jedanput pa ostati 2, 3, 5 minuta u položaju. A mi ćemo još jedanput. Udisaj, ruke idu gore. I izdisaj, ravne kralježnice, idemo dole. Znači, zamislite kao da vas neko povlači naprijed, odlično. I lijepo se opustimo. Bitno je disanje. Nemojte zaboraviti disati. I zatim kao da vas neko povlači za ruke, udisaj, idemo gore. I izdisaj, dlanovi na bedra. I lezite u Anandasan, opustimo se. Kod asana u kojima duže vremena ostajemo u položaju, važno je da nakon toga legnemo u Anandasan. Ne predugo, ali par trenutaka. Zato jer asana nema samo djelovanje dok ste vi u tom položaju, nego ona ima još neko vrijeme iza djelovanje. I onda ako ostanete u Anandasan, imamo par stvari. Prvo, osjetite svoje tijelo. Osjetite šta se događa sa vašim tijelom, kako je asana djelovala na vas. Cirkulaciju, disanje, otkucaje srca. Asane ne djeluju samo na tijelo. One su ujedno i korekcija našeg ponašanja, djeluju na našu svijest, djeluju na čitavo naše biće. I sad probajte osjetiti kako ste. Budite svjesni svojih misli, kako se osjećate i šta se događa u vama ne samo u vašem fizičkom aspektu, već i u vašem mentalnom. Često puta kada imamo depresiju, napetost, nervozu, ne znamo šta nam je, dosadno nam je, ali na jedan čudan način. Tada probajte napraviti Paschimottanasanu. I vidjet ćete nakon te asane kad duže vremena ostanete, procirkulira u nogama, osjetite život u nogama, osjetite svoju Manipuram čakru i automatski se mijenja stanje svijesti. Zato jer Manipuram čakra, nivo svijesti, Manipuram čakra je nivo svijesti raja. Tako da ako govorimo da nam je Manipuram čakra aktivna, naša svijest je, se osjećamo savršeno, kao da smo u raju.
I onda ćemo, kad se tako dobro osjećamo, napraviti sljedeću asanu. Polako sjednimo. Parsvimottanasana. To je jedna malo zahtjevnija asana. Širimo noge. Ako nemamo prostora, stanemo malo cik-cak. I ono što je najbitnije kod ove asane je to da sjedimo uspravno. Ako možete napipati, popipajte svoju trticu, repić. Ako je trtica otprilike 2 prsta od poda, normalno tada ćete osjetiti ovaj tu dio, kako se lijepo isteže. Ali tad možete sjediti uspravno. Onog momenta kada vam je trtica na podu, tada ne možemo više sjediti uspravno, padamo natrag, bedreni mišići su napeti, trbuh je napet i čitavo naše spuštanje je na ovaj način. Tako da bi napravili ovu asanu, trebate izvesti položaj zdjelice. Tako da je repić malo podignut. I ovo je početni položaj. S time da trbuh opušten. Bedreni mišići su potpuno opušteni. I vi možete biti u ovom položaju. Dlanovi stavite ovdje, da vidimo ne ovako raširenih ruku, nego spojene. Da li možemo tu sjediti ili padamo i tresemo se. Ako se tresemo, to je zbog toga su prenapregnuti ovi mišići koji nas pokušavaju držati ravno. To je početak. Stopala zategnemo prste prema sebi, ne unutra, ne van, nego okomito. I zatim, isto kao malo prije. Udisaj, pogledajte prvo, dignemo ruke gore. Opet, zamislite da vas neko isteže prema gore, savijamo se u grudnom dijelu i pogled je gore. Zamislite kao da imate šancov okovratnik. To je položaj. Zašto? Zato je na taj način leđni mišići preuzimaju silu, a ne kralježnica. I na taj način polako idemo dole. Uhvatimo stopala i polako trbuh, grudni koš i na kraju može doći glava. Dišemo u položaju. Ako nam je to ugodno, možemo spustiti čak i ruke. Ali kičma je ravna. Nemojte napraviti ovo. Već isprsimo se. Kad se dižemo, isto tako. Udisaj i idisaj. Sve radimo s mišićima. Koji moraju biti dovoljno snažni, ali moraju biti i dovoljno dugački. Ovo je malo teža asana. Najbitnija stvar, ne smije biti trzaja, cupkanja, jer na taj način dolazi do istegnuća i nećemo moći izvoditi dugo vremena ovu asanu. Udisaj, ruke idu gore i idisaj. Ova asana djeluje slično kao i Paschimottanasana, međutim djeluje na jedan drugi sklop mišića u nogama. Više vam djeluje na ovaj unutarnji dio. Djeluje vam jako dobro na kukove. Isto tako kada se uspijete spustiti u tom položaju, osim istezanja leđnih mišića, jako dobro vam djeluje i na vašu probavu, naročito zato jer djeluje na istezanje ovog područja oko anusa. Dobro je protiv hemoroida. Isteže se to područje. I sada opet polako idemo gore. Udisaj. I idisaj dlanovi na bedra. Važno je za sve asane da svaki dan vježbate,
Ali naročito kod ove asane možete primijetiti ako ste koji dan preskočili. Odmah se skraćuje. Sljedeća asana isto iz ovog položaja, pa ćemo se onda opustiti u Anandasan, Bandha Paschimottanasana. Iza leđa uhvatimo se za ručni zglob. Okret, idemo lijevo. I ravne kralježnice dole. Isto grudni koš na podu, zapravo na bedru, na grudnom košu, a čelo bilo bi dobro da je na potkoljenici. Dišemo. Kad se podižemo, kao da nas neko opet povlači za glavu naprijed, idemo gore. Udisaj i izdisaj, dlanovi na bedra. Trebate biti uspravni, ali ujedno opušteni. Ne onako uspravni, ukočeni. Opušteni čitavo vrijeme. Na drugu stranu. Okret. I isto. Zamislite da se neko uhvatio za bradu i povlači naprijed. I na taj način idemo dole. Polako idemo gore. Udisaj. I izdisaj, dlanovi na bedra. Trebate sad osjetiti trbuh, ali možda malo više ovu bočnu stranu. Da li tu osjetite cirkulaciju pojačanu? Isto tako bubrege. Primijetit ćete da uvijek na jednu stranu ide lakše, drugu teže. Ali to ne znači da onda izvodimo češće i duže i više na težu stranu, niti linijom manjeg otpora na lakšu stranu duže, već probamo se disciplinirati i jednaki broj puta i jednaku dužinu ostati i na jednu i na drugu stranu. Jedino na taj način ćemo dovesti tijelo u ravnotežu. Još jedanput, pa ćemo se onda opustiti i osjetiti djelovanje ovih asana. Udisaj, okret lijevo, isprsimo se, zamislite za bradu da vas neko povlači. Odlično. I spustimo se dole. Polako idemo gore. Udisaj. I izdisaj. I na drugu stranu, udisaj, okret i izdisaj. Osjetite preponu, normalno istezanje nogu. U ovom slučaju, pošto smo na desnoj strani, desnu nogu ćemo osjetiti, desnu preponu. Osjetit ćemo bubreg desni, ali lijevi kako se isteže. Jetru. Polako idemo gore. I izdisaj, dlanovi na bedra. I lezimo u Anandasan. Samo 2-3 udisaja i izdisaja. I kod ove asane možemo osjetiti noge, ovu unutarnju stranu, ali isto tako možete osjetiti i koljena. Zato jer najjače možda istezanje se osjeti kod ovih tetiva, ligamenata, kod samog koljena. Ako imate samo istezanje,
a nemate jačanje mišića, onda opet imamo velikih problema. Zato jer samo istezanje bez jačanja dovodi do toga da kod svakog malog pokreta može doći do ozljede. Ako imate opet strahovito snažne mišiće, a da su oni kratki, opet smo ukočeni i dolazi do problema. Pa ćemo sada polako okrenuti se u potrbušni položaj. I pošto smo mogli u prethodne dvije asane osjetiti stezanje, a naročito ovog tu dijela, i stezanje kod koljena, sljedeća asana će biti jako dobra, Mrigasan, baš za to područje. Znači, pogledajte. Kod Mrigasan ležimo na trbuhu. Bitno je kako smo postavili glavu. Ako postavimo glavu na ovaj način, onda šta se događa? Istog trena nas može ukočiti vratni dio. Već, zamislite da vas tu neko isteže, kao da radite jedan buđangasa. Ruke istegnemo naprijed i savijemo. Tako da, kao da imate opet šancov okograt. Vidite koliko imate prostora između brade i dlanova. Niste pasivni i na taj način ozljeđujete vrat i ukočite vrat, nego istežete se gore. Lijepo ćete djelovati na grudni dio, jačat ćete vratnu muskulaturu, jačat ćete grudni dio, neće vas zaboliti vrat. To je prva stvar. Zatim, polako nogama idemo prvo jednom, pogledajte. Pa drugo. Izgleda strahovito jednostavna asana. Nemojte raditi ovo. Te stvari nemojte raditi. Nego polagano i isto tako polagano natrag. Na taj način jačate muskulaturu, djelujete na koljeno, naročito ovaj tu mekani dio, zapravo stražnji dio koljena, osjetit ćete križne ligamente, učvršćujete koljeno. Što sporije radite, to je efekt bolji. Djelujete isto tako i na križa, a ovaj položaj, pošto je od brade do pubične kosti, jedno istezanje, djelujete na probavu. Jako dobro je ova asana ako vas uhvati napad čira na 12-tericu i isto tako ako imate žgaravicu. Probajte i vidjet ćete kako se smiruje. Pa možemo polako početi. Na taj način prokrvljujemo koljeno, zagrijavamo. Ako duže vremena imamo jedan jednoličan pokret, na taj način dolazi do još boljeg podmazivanja, a normalno da je bez opterećenja. Prvo polako jednu nogu, pa kad onda tu nogu spustimo, onda idemo sa drugom. Zašto? Zato je na taj način kada spustite nogu, a krenete na drugu, onda prvo osjetit ćete jednu stranu leđnih mišića dole kod križa, pa drugu. A ne čitavo vrijeme jedno i drugo. Dišemo trbuhom, a ne samo trbuhom, nego potpuno yoga disanje. Koliko? Možete raditi jedno 5 minuta i više. Na taj način djelujete na učvršćivanje koljena. Ova vježba, kažem vježba zato jer se to koristi i poslije operacije koljena, zato nije asana, za razgibavanje i normalno da se učvrsti, ojača koljeno. Međutim, Mrigasan ne služi samo za koljeno, već jako dobro djeluje i na čitav naš živčani sistem, umiruje, djeluje na koncentraciju. Međutim, puno bolje nego da vam neko objašnjava na šta djeluje asana, probajte okrenuti se prema unutra i osjetiti na šta djeluje. Ako osjetite kao nekakvo preskakanje u koljenu, ne treba vas to plašiti, to je sasvim normalna stvar. To je zbog ovih ligamenata. Ispustimo nogu. Ispustimo isto tako glavu. Ako vas boli vrat, koči vrat, onda je to znak da niste dobro izveli asanu.
Međutim, ako ne osjetite nikakvih problema sa vašim vratom, onda je to odlično, dobro ste radili. Kao što sam malo prije rekao, trebamo djelovati čitavo vrijeme na jačanje i isto tako na istezanje muskulature. Sad ćemo raditi Šalabhasan, skakavac, i to ćemo raditi dvije varijante. Prva varijanta je, što se tiče mišića, dosta zahtjevna, ali što se tiče razgibanosti kralježnice, ne toliko. To znači, pogledajte, noge su spojene, ruke su ispružene i istovremeno ćemo dignuti ruke i noge. To bi trebalo izgledati ovako. Nemojte raširiti ruke, raširiti noge, saviti noge u koljenima i visiti na jednu stranu. Ne, probajte dignuti ruke, tako da su iznad glave, spojiti ruke, pogled gore i dignuti noge. I zatim se spustimo. U položaju ćemo ostati punih pluća, a sa izdisajem ćemo se spustiti. Međutim, ako neko ima problema sa visokim tlakom, očnim tlakom, onda normalno dišemo u položaju, što je još zanimljivije, morate duže ostati i onda ćete jače djelovati na mišiće. 3 puta ćemo to izvesti. Udisaj, ruke i noge i pravite približi, odlično. Ruke su iznad glave, fenomenalno, tako. Noge ravne, ne savijamo u koljenima. I izdisaj, spustimo se. Kada ostajemo u položaju punih pluća, nemojte raditi sa jednom kompresijom unutra. Zato ako tako izvodite asanu, dobit ćete istog trena glavobolju. I to loše djeluje na sve žile, kapilare. Već ostanite mekano u tom položaju, makar koristite snagu. Drugi put, udisaj. Ovdje djelujete na jačanje čitave ležne muskulature, nogu, naročito bedrene mišiće, ova stražnja strana. Jačate sjedalne mišiće, spustimo se, izdisaj. A znate da ako želite napraviti korekciju položaja zdjelice, da trebate 2 stvari. Ojačati sjedalne mišiće, a istegnuti prednje. Tako da ovo je isto jedan od preduvjeta za korekciju položaja zdjelice. Druga stvar, djelovanje na prostatu, isto tako sa ovom asanom može biti. Tako da, dečki, možete sada probati osjetiti ono područje prostate. Osjetit ćete kao jednu svježinu na tom mjestu. I još jedan put, udisaj. A kod žena isto tako je jako dobro i protiv bolne menstruacije. I idisaj. Tigar, dlan na dlan i savijemo nogu u koljeno. S time da svi već znamo, jer smo počeli već od 1. stupnja sa ovom asanom, da je to potrbušni položaj, a ne ležanje na boku. Uvijek mijenjajte lijevu, desnu stranu. Kao što sam malo prije rekao, dobro bi bilo da uvijek radite ravnomjerno lijeva, desna strana. I sljedeća asana će biti Šalabhasan varijanta. Kod ove varijante ruke ćemo staviti ispod tijela. Tako da vam je ovaj dio lakta, mekani dio lakta na podu, ruke su ovdje postavljene. Ako vas jako bole laktovi, tada možete napraviti ovo. Ali probajte na ovaj način. Tu imate onda veću stabilnost, temelj vam je čvršći. Šalabhasan, ova varijanta Šalabhasan, dobro djeluje na istezanje čitavog probavnog trakta, savršena je protiv pojačane kiseline, djeluje na razgibavanje kralježnice, jača čitavo tijelo i djeluje vam na prohodnost šušumne. Što znači da je to, kao i Pašimotanasana, asana idealna prije meditacije. Dobro djeluje protiv kifoze, protiv pogrbljenosti. I pogledajte,
Nije toliko teška asana koliko trebate uhvatiti grif. Bitno je da ne izvodite na ovaj način. Evo kako ne. Nemojte raditi ovako i bacakat se. Zato je na taj način možete mišiće prenapregnuti, oni se ukoče, uštipnu vas. Već probajte raditi snažno, ali čitavo vrijeme mekano. Udisaj. I kad se spuštamo, polako. Ne se bacit, nego čitavo vrijeme imati kontrolu. Izvolite. Polako idemo gore. Udisaj. Ako ste okomiti na pod, možete disati. Ako niste, ostanite u položaju koliko vam paše, punih pluća, a sa izdisajem se spustite dole i 3 puta izvedite asanu. Kod Šalabhasan, kada dignete noge okomito na pod, još je jedna bitna stvar. Ne imati preveliko savijanje u križima, u ovom slabinskom dijelu, već probajte u grudnom dijelu. Još 2 puta u vlastitom ritmu i nakon toga lezite u Anandasan. Još jedan put. Znači, stvar je savijanja u grudnom dijelu. I bez puno napora se može napraviti. Bitna je tehnika. I kad smo to napravili, 3 puta lezite u Anandasan i opustimo se. Možda neko osjeti napetost u križima, međutim to nije ništa opasno, to je samo zbog toga jer mišići su prenapregnuti, oni su se stisnuli i tad ih je dobro jer smo ih jačali i dobro je malo ih istegnuti. A za to vam je najbolje Pavan Muktasan, nosom do koljena, 1 ciklus i opustit ćemo se i vidjet ćete da skoro trenutno nestaje napetost u križima. Desna noga, udisaj, izdisaj, udisaj glava na pod i izdisaj, ispržimo. Druga noga, udisaj, izdisaj, udisaj i izdisaj. I opustimo se u Anandasan. Osjetite djelovanje na vaše tijelo, osjetite cirkulaciju. Dobro djeluje na bubrege, između ostalog Šalabhasan, leđne mišiće. I onda najbitnije, probajte osjetiti kako ste. Jer kao što svako stanje svijesti se reflektira na naše tijelo, tako isto kada vježbamo asane, mi možemo pomoću asana djelovati na našu svijest. I na taj način korigirati. Ne samo tijelo, već korigirati neke određene stvari. Samopouzdanje, ova asana, Šalabhasan, pošto je savijanje prema natrag, a trebate imati i snažne mišiće, jako dobro djeluje na naše samopouzdanje. Jako dobro će vam djelovati na osjećaj napretka i osjećaj snage. I sljedeća stvar koja je bitna, trebate se osjećati snažno, moćno. I tada možemo nešto napraviti. Ako smo slabi, umorni, onda možemo jako malo ili ništa. I zato nam je bitna fizička snaga,
bitni su nam živci koji trebaju biti snažni. I tad možemo nešto napraviti. Sarvanga asana, tu asanu svi znate, obično se prevodi kao svijeća. Međutim, Sarvanga asana nije svijeća. Sarvanga asana je asana korisna za sve udove. Zato je u pradavna vremena kada su asane nastale, u Indiji se nisu koristile svijeće, nego uljanice. Tako da naziv svijeća, to je ono što smo mi ovdje na zapadu izmislili. Ali jako lijepo objašnjava kako položaj treba izgledati. Trebate biti ravni ko svijeća. Polako idemo gore, udisaj, dignemo noge i podbočimo se kod lopatica. Ili, da budem precizniji, podbočimo se na onom mjestu gdje smo najpogrbljeniji. Noge su ravne i u položaju smo opušteni. Sarvanga asana je jako dobra za vensku cirkulaciju, međutim, ako imate hiperaktivnost štitnjače, ako imate manje od 14 godina i za vrijeme menstruacije jako visoki tlak, očni tlak, onda nemojte izvoditi ovu asanu. Međutim, ako nemate ništa od toga, izvodite, jako dobro će djelovati na uravnoteženje rada vaše štitnjače, djelovat će na vensku cirkulaciju, isteže vam vratni dio kralježnice i kao što Paschimottanasana dobro djeluje na otklanjanje svih problema sa donjim dijelom, sa križima, tako Sarvanga asana jako dobro djeluje na otklanjanje vratnog dijela. Međutim, ako ste jako ukočeni, ne smijete forsirati da se ne bi ukočili. Nego uvijek morate osluškivati svoje tijelo. Koliko se ostaje u položaju, koliko možete. Na početku kraće, s vremenom, ako vježbate svaki dan, malo po malo sve duže i duže. Dobro vam djeluje na cirkulaciju prema glavi, djeluje na mozak, pamćenje, zatim vid, sluh. I primijetit ćete kod ove asane da vam je nekako lakše izdahnuti. Nemojte se toga bojati. Dozvolite da se dogodi jedan lijepi izdisaj. Nemojte ga vi poticati, nego dozvolite da zrak izađe iz vas. Obično se uvijek događa da mi forsiramo udisaj, ali bojimo se izdahnuti. A kod ovog položaja jednostavno dozvolite da se dogodi onaj jedan fini, produženi izdisaj. Zatim u ovom položaju djelujete na rasterećenje srca, zato jer srce manje treba pumpati da bi hranilo vaš mozak. Ako imate proširene vene, ovo je nešto što bi trebali raditi svaki dan. I isto tako ako imate hemoroide, ovo je jedna fenomenalna asana za rješavanje tih problema. I polako vratimo se natrag, Anandasana. Isto možete imati jedan malo dublji udisaj i izdisaj. I sa tim izdisajem probate opustiti čitavo tijelo. Ovdje ćete osjetiti odmah u startu noge. Treba će nekakvih par sekundi i onda osjetite jednu cirkulaciju koja krene u noge. Zato jer smo onu staru, ustajalu krv izvukli iz tkiva, gravitacija nam je pomogla, a sada dolazi svježa krv. Na taj način djelujete na sve stanice, na vene i vidjet ćete da je disanje malo drugačije. S druge strane, možete osjetiti područje grla. Ova asana dobro djeluje protiv problema sa grlom, bilo koje prirode. Normalno, ako imate jaku upalu grla, nećete je raditi. Ali ako svaki dan vježbate ovu asanu, onda će to dobro djelovati da
malo po malo smanjite i na kraju otklonite sve probleme sa vašim grlom. Dobro je protiv alergije, jer vam djeluje i na timusnu žlijezdu, tako da prije proljeća, a na kraju krajeva i čitavu godinu, izvodite sarvangasan i djelovat će protiv vaše alergije. Uravnotežit će rad štitnjače, jer ona prva strada kod stresa. I sada osjetite tu jednu svježinu, toplinu kod korijena vrata. I kao što znate, uvijek imamo suprotni položaj. U ovom položaju je bilo stiskanje područja grla, stiskanje štitnjače, a sada krećemo na drugu stranu, okrenimo se na trbuh i izvešćemo Bhujangasan. Bhujangasan dobro djeluje na istezanje. Tako da, rekli smo, sarvangasan ne izvodite ako imate problema sa hiperaktivnosti štitnjače, ali zato Bhujangasan možete raditi bez obzira na bilo koje probleme štitnjače. Dapače, to je, da tako kažemo, obavezno. Bhujangasan, pogledajte još jedanput, znate, ali par standardnih grešaka koje se javljaju. Nažalost, često puta vidimo Bhujangasan da se izvodi ovako. Međutim, to nije Bhujangasan. I s druge strane, za Bhujangasan nemojte se savijati u ovom najrazgibanijem, najsavitljivijem dijelu, ne razgibanijem, nego savitljivom dijelu, jer tu dolazi do ozljede. Trebate zamisliti kao da namotavate tepih. I zamislite da vas neko povlači za glavu i steže vas napred, imate šancov okovrotnik i polako idete natrag. Zatim, dolazi savijanje u grudnom dijelu, ramena idu dole, ruke su uz tijelo. I dišemo. Jako dobro vam djeluje na ruke. Jačate ruke, zato jer nisu ruke ravne i ukočene, nego savijene, ramena dole. Djelujete na klavikularni dio, protiv pogrbljenosti i stežete ovu prednju stranu i još ako u tom položaju dišete malo dublje trbuhom, tada ćete djelovati još snažnije na svadhisthana čakru. Djelujete na višudi, leđne mišiće, bubrege. I spuštamo se od donjeg polako glava. Ako imate problema sa kralježnicom, sa diskusima ili vas samo bole križa, kralježnica, onda izvodite tako da vam je pupak na podu. Pubična kost čitavo vrijeme je na podu, dapače zamislite da stišćete pubičnom kosti pod. Možemo polako ići gore. Evo se opustimo u početnom položaju, kao što smo rekli na samom početku. Znate šta ćete izvoditi, znate kako izgleda asana i vi znate da ćete savršeno izvesti taj položaj. I onda polako krećemo. Udisaj, idemo gore. Isprsimo se. Ramena dole. Malo dublje dišemo trbuhom i ostanemo u položaju. Ovo vam je jako dobro za ruke. Ojačat ćete ruke. Dobro vam djeluje protiv zastavica, ovih mlohavih mišića. I vama će dati osjećaj snage. I polako spustimo se dole. I opustimo se u tigru. Tigar sada na drugu stranu od onog što smo malo prije radili.
I sada polako sjednite. Pogledajte sljedeću asanu koju ćemo raditi. Sljedeća asana je halasan, plug. Ja ću na ovaj način, da me možete bolje vidjeti. Znači, početni položaj je Anandasan. I zatim polako dižemo noge gore. I prebacimo noge preko glave. Međutim, probajte kralježnicu zadržati okomito. Nemojte se previše savijati u ovom tu dijelu. Kao da vas neko povlači prema gore, jer ruke nisu previše razdvojene. Ovaj položaj ruku znači da vam ramena nisu razgibana. Već su vam ruke za širinu ramena, dlanovi na podu. Nakon nekog vremena ruke idu iznad glave, ali ne na taj način da napravite ovo. Već zadržite ovaj položaj i onda se istegnete i kad se vraćamo polako idemo natrag. Osim kad imate mikrofon, onda je malo teže se spustiti. Sad možemo izvesti. Polako nogama idemo gore, udisaj i prebacimo noge preko glave. Ono što je bitno je da ste što je moguće više ravni i zamislite da vas je neko uhvatio za zdjelicu, tako, i tu izravno. Ovaj položaj halasan isto jako dobro djeluje na istezanje leđnih mišića, djeluje isto tako i na vrat. U ovom položaju još lakše dolazi do izdisaja i snažnije djelujete na Manipuju čakru. I sada zamislite da ostajete, da vas neko ovdje drži i stavljamo ruke iznad glave. Tako. Da bi to izveli, savijemo prste na nogama, trebate malo više istegnuti se, odlično. Tako. I na taj način ne dolazi do ozljede kralježnice, jer je ona ravna. Kad bi se previše savijali u jednom od dijelova kralježnice, tada bi na tom dijelu kralježak jako patio. Dozvolite onaj jedan lijepi izdisaj da se dogodi i zatim polako vratimo se natrag. Ruke ostaju gdje jesu. Možete spustiti prvo koljena na čelo pa malo ostati u tom položaju i onda, ali zgodno bi bilo da zadržite ruke iznad glave i na taj način čitavo vrijeme ćete imati kontrolu. Pokazat će vam koliko vam je tijelo jako. Jer za ovo spuštanje, dizanje, čitavo vrijeme radite sa svojim mišićima. Ništa sa zamahom. Sad smo imali opet pritisak na područje grla. Bili smo pogrbljeni i kod ove asane
je bio naglasak opet na izdisaju. To znači treba nam sada nešto što će djelovati na drugu stranu. Savijanje prema natrag, otvaranje grudnog dijela i bolji ulazak zraka. A za to je odlična Matjasan riba. Polako sjednimo. Sjednimo ispruženih nogu, Dandasan. Prvo ćemo malo noge razgibati. Samo na par trenutaka. Desnu nogu savijemo, stopalo sa unutarnje strane i koljenom do poda. To nam je ujedno i priprema za meditaciju. I zatim možemo vanjski bric stopala staviti na preponu i koljenom do poda. Bez forsiranja, bez onog snažnog pritiska, zato je zbog nerazgibanosti kuka i skočnog zgloba sva sila je u koljenu i na taj način možemo ozlijediti koljeno. Zato trebamo biti nježni. Nikad nas ne smije boliti ovo područje. Bolje vježbati koju godinu duže, pa onda tek izvesti lotos, nego napraviti jedanput lotos i onda više ništa. I ispružimo nogu. Druga noga, stopalo sa unutarnje strane, koljenom do poda. I vanjski bric stopala na preponu. I već kad smo u ovom položaju, napravit ćemo i leptir. Obje noge savijemo. Opet isti princip, ne sjedimo na trtici, nego smo slobodni i koljenima dole. Često puta se može vidjeti mahanje, ali na ovaj način. Vidite, ovdje je podizanje nogu gore, a ovo je stiskanje koljena dole. Znači, ne radite ovo, jer tada nećemo napraviti puno, nego stišćete koljena dole. Stisnete, opustite, stisnete, opustite, stisnete, opustite. Znači dole, a ne gore. To je bitna stvar. Jer se ovako događa da godinama vježbamo i ništa nismo napravili. Zato je sebi uvijek idemo niz dlaku. Sad stisnemo, opustimo, stisnemo, opustimo. Na taj način. Opet istegnimo se, zamislite da se neko uhvatio za bradu i idemo dole. Izdisaj. Udisaj. Drugi put izdisaj. Udisaj. I treći put. Izdisaj. Ravne kičme, pogled naprijed i onda tek na kraju spustimo čelo. Kad se dižemo, opet kada vas neko povlači za bradu, idemo gore. I sada ispružimo noge. Za ribu, Matjasan, isto par stvari je bitno. Prvo, sjednete u položaj prekriženih nogu, može biti bilo koji položaj prekriženih nogu, polulotos, a može biti i lotos, makar ćemo lotos u 8. stupnju raditi, ali evo, ja ću napraviti iz lotosa. Zatim, spustimo podlaktice, laktove na pod. I bitno je da se savijamo u grudnom dijelu natrag, kao da nam neko podiže grudni koš. Ruke idu dole, glava na pod. U ovom položaju glavom guramo pod prema dole i sklopimo dlanove ispred grudi. Udisaj je kroz nos, a izdisaj na usta. Kad ste u lotosu možete se uhvatiti za nožne prste, ali pošto mi nećemo biti u lotosu, onda sklopimo dlanove ispred grudi, udisaj kroz nos, a izdisaj na usta. Kad se vraćamo,
I onda ćemo leći u Anandasanu. Sjednite u položaj koji vam odgovara, koji želite. Probajte da nisu previše visoko koljena, to je jedino. Zatim spustimo podlaktice, laktove na pod. I onda opet, uvijek kad je savijanje glave prema natrag, vi imate šancov okovratnik. Ne smijete u jednom kralješku se savijati, zato i tad će doći do vrtoglavice, nesvjestice i više štete nego koristi. Već kao da imate jednu pločicu, šancov okovratnik, savijate se u korijenu vrata i zatim gurate pod od sebe prema gore. Udisaj kroz nos i izdisaj na usta. To je jedna od jako rijetkih asana gdje imamo takav način disanja. Uvijek je disanje udisaj kroz nos i izdisaj kroz nos, međutim evo kod Matsyasan, ribe, je taj položaj i taj način disanja. Matsyasan je asana koja je dobila ime po jednom velikom rišiju. Matsya riši. Kaže se za njega da je bio u jednom životu riba i da je čuo dok je Šiva prenosio znanje joge Parvati. On je bio u jezeru odmah do Parvati i primio je i on učenje joge i u sljedećem životu je bio veliki riši, Matsya riši, koji je dalje prenosio znanje joge. Tako da ovo nema definitivno veze sa ribom, koliko ima veze sa tim rišijama. Šta to znači? Kada ste u takvom jednom položaju koji ima naziv po jednom rišiju, vi tada praktički misleći na njega, znajući ovu čitavu priču, dobivate i tu vrstu znanja. To je kao da ste stisnuli link i povezali se direktno sa Matsya rišijem. Polako idemo gore. Tako isto imamo i Kasyapasan, po Kasyapa rišiju. I lezimo u Anandasana. Znači ova asana, Matsyasan, jako dobro djeluje na štitnjaču, djeluje vam na disanje, djeluje vam na savijanje u grudnom dijelu kralježnice, to znači protiv pogrbljenosti, otvara grudni koš, dobra je protiv astme, bronhitisa. Dublji udisaj i izdisaj. I polako ustanemo. Ekpat Pranamasan. Eka 1. Pada noga. Znači stajanje na jednoj nozi. Prebacimo težinu na lijevu nogu i desnu nogu savijemo. Ovaj put je stopalo tu sa unutarnje strane i ruke su sa strane. Ova asana dobro djeluje na koncentraciju, ravnotežu, nervnu stabilnost. Dobra vam je za jačanje nogu, naročito ako imate problema sa skočnim zglobom, platvus, spuštena stopala. I sklopimo dlanove ispred grudi. Ova asana ujedno ima snažan utjecaj na našu svijest, na našu koncentraciju. Često puta ćete vidjeti u Indiji sanjasije koji dugo vremena provode baš u ovom položaju. Naći ćete isto tako i u Mahabharati da je Arjuna u ovom položaju neko vrijeme stajao da bi od Šive dobio jedno oružje. Za ovo trebate imati snažnu volju
i trebate imati snažnu koncentraciju. Kada misli počnu lutati, automatski primjećujete kako gubite ravnotežu. Mogli bi reći da ima djelovanje slično tehnici tratak, zato je sad gledate u jednu točku. A sada, kad budete zatvorili oči u svom čidakašu, prostoru vaše svijesti, probate tu istu točku vidjeti u negativu i to će vam omogućiti da ostanete u položaju. Sve dok imate koncentraciju na jednu točku, možete biti u tom položaju. Kad svijest počne lutati, počnemo se gubiti. I zatvorimo oči. Kad zatvorimo oči, normalno da tada snažnije djeluju mišići i da vam noga više pleše, zato je trebate tad još jače, zahvaljujući mišićima stopala i skočnog zgloba, održati ravnotežu. Opustite trbuh, opustite ramena, opustite laktove. Ovo nije napuhani položaj, nego opušten, ali opet sa snagom. Otvorimo oči. Kad par minuta ostanemo zatvorenih oči u ovom položaju, onda smo nešto napravili sa našom koncentracijom. Polako spustimo nogu i još na drugu stranu. Mnogi se žale da im u ovom položaju noga klizi. Klizi mi noga. Da, normalno ako držimo mlohavo nogu. Međutim, ako držite nogu svojim mišićima, to je jedna stvar. Zato morate imati ove tu mišiće jake. I druga stvar, ako stisnete petu, tada vam noga ne može klizati. Tada koliko god stišćete dole, ona čvrsto stoji u ovom položaju. I sklopimo dlanove ispred grudi. I zatvorimo oči. Ujedno možete kod ove asane osjetiti i da vam se znoje dlanovi. Na početku je to ok, ali polako s vremenom će i to nestati i ostaće vam suhi i topli. Otvorimo oči. I spustimo nogu. I polako sjedimo. Dandasana, normalno dišemo. Opustimo se. Osjetite sada stopala noge. Ova asana ujedno jako dobro djeluje i na cirkulaciju u nogama. Sljedeća asana je Ardha Matsyendrasana. Ona je jedno uvrtanje koje isto dobro djeluje na našu kralježnicu, regenerira kralježnicu, dobro djeluje na bubrege, nadbubrežnu žlijezdu, djeluje, možemo reći, i protiv svih upalnih procesa u našem tijelu, pa zato govorimo da je dobro i protiv reume, čak i kod problema sa ne baš onako upala slijepog crijeva pa vam je to umjesto operacije, ali kod onih laganih upalica može vam pomoći. Znači, Ardha Matsyendrasana, pogledajte. Desnu nogu stavimo preko lijeve, lijevu nogu savijemo. S time da ne sjedimo na peti, nego sjedimo na podu, a peta dotiče vanjsku stranu. To je početni dio. Zatim okrenemo se i rukom
uhvatimo stopalo. Druga ruka je na bedru, zapravo na bubregu, i stegnemo se i zarotiramo. Kičma ravna, kad se vraćamo, i na drugu stranu. Ista stvar. Znači, ako samo ovo radimo, to nije dobro. Zatim, druga stvar koja nije dobra, laktom gurati koljeno natrag. Tada se događa da lakat gurate na suprotnu stranu od njegove prirodne, a to je položaj trganja lakta. I zbog toga trebate nadlakticu staviti ovdje kod koljena. I praktički nadlakticom gurate. I onda uhvatite stopu. I tada vas lakat neće boliti. Lakat nije kod koljena, nego je nadlaktica. Izvolite. Desnu nogu znači stavimo preko lijeve. Lijevu nogu savijemo i zarotiramo se. Djelujete na produbljivanje disanja, zato je normalno da u ovom položaju malo teže dišete, ali to će djelovati u normalnom položaju na produbljivanje vašeg daha. Dublje ćete moći disati. Rekli smo na regeneraciju vaše kralježnice, na unutarnje organe, protuupalno. Opustimo se. I na drugu stranu. Sve ono što djeluje na regeneraciju vaše kralježnice ujedno djeluje i možemo reći na čitavo vaše biće. Gdje se kaže koliko je elastična vaša kralježnica, koliko je razgibana vaša kralježnica, toliko ste stari. S druge strane, krutost u umu izaziva i krutost čitavog tijela. A kada razgibavamo kralježnicu, se radimo je fleksibilnom, polako i mi sami počinjemo biti fleksibilni u glavi. Polako se opustimo i lezite u Anandasan. Sad kad legnete u Anandasan, prvih 3-4 sekunde ne osjetite ništa osim srca i disanja. Međutim, nakon toga probajte osjetiti tijelo. Šta osjećate? Bilo bi dobro kad bi usmjerili pažnju na kralježnicu i onda bi mogli osjetiti jednu cirkulaciju, jednu toplinu duž kralježnice. Nešto slično kao tigrova mast, kad ne znate da li grije ili hladi. Kralježnica vam neće biti crvena izvana kao kad se namažete sa nekom takvom kremom, zato jer sve kreme djeluju površinski. A ova asana i asane u jogi koje djeluju na stimuliranje cirkulacije i regeneraciju, djeluju na cirkulaciju iznutra. Tako da je njihovo djelovanje puno jače i puno bolje.
Opustimo se i probajte osjetiti djelovanje prethodne asane. Cirkulaciju duž kralježnice, disanje. I još ćemo napraviti vrikšasan. Polako sjednimo u vajrasan. Znači, oni koji imaju visoki tlak, očni tlak, za vrijeme menstruacije nemojte izvoditi ovu asanu. Isto tako normalno za vrijeme trudnoće. Ako kojim slučajem imate problema sa ovom asanom, možete uvijek izvesti prvi dio. Znači, dlanovi su ovdje kod koljena. Zamislite jedan istostranični trokut i u vrh tog istostraničnog trokuta stavimo glavu. I zatim jednu nogu i drugu nogu. I ostanemo u tom položaju. Ako možemo, zatim glavom i rukama guramo pod prema dole, a mi se polako dižemo gore. Ostanemo u položaju i isto tako polako se spustimo. Jednu nogu, drugu nogu. I vajra. Jednostavno. Jedan dublji udisaj i izdisaj. Kod ove asane vam je bitno kako napraviti onaj temelj i statiku. Ako niste u dobrom položaju, tada ćete trošiti puno snage. Stavimo dlanove do koljena. Istostranični trokut, stavimo glavu na pod. Ispružimo noge. Malo hodajte nogama naprijed i zatim stavite jedno koljeno pa drugo koljeno na nadlakticu. I sad ostanemo u ovom položaju, a oni koji mogu, polako idemo gore. Vrikšasan je asana koja savršeno djeluje na vensku cirkulaciju. Dobro vam djeluje na cirkulaciju prema glavi. Isto tako vam je dobra i za kralježnicu, makar se čini čudnim, ali u ovom položaju oni mali antigravitacioni mišići se opuštaju. Zatim djeluje na ishranu mozga, pamćenje, rasterećuje srce, makar vam se čini da brže lupa, ali polako se vratimo dole. I zadržite par trenutaka glavu dole. I polako sjednemo. Obrnuti položaj, osim cirkulacije prema glavi, pamćenja i organa oči, uši, nos, jako dobro djeluju i na naš duhovni razvoj. Još ćemo izvesti jednu asanu i onda ćemo napraviti pranajamu. Tu smo bili malo sklupčani, stisnuti i zato ćemo se istegnuti. Tadasana. Polako ustanimo. Sada ćemo raditi Tadasan. Udisaj. Istegnimo se. Ostanimo u položaju. I izdisaj, spustimo se. I još kad smo u gornjem položaju možemo pogledati prema stropu. Jako dobro vam djeluje na jačanje čitavog tijela jer da bi zadržali ravnotežu morate raditi mišićima. Idemo, udisaj. A sa izdisajem se spustimo. Još jedan put. Udisaj. I izdisaj.
I pošto smo razgibali već noge, sjednite u položaj za meditaciju. Izvodit ćemo Bastrika. To je jedna izuzetno važna pranajama. Ona vam djeluje na čitavo vaše tijelo. Između ostalog djeluje na mozak. Djeluje vam na masažu unutarnjih organa. Ona je izuzetno snažna zato jer to je disanje poput mijeha. A ako želite otopiti željezo, morate imati mijeh. Ako imate samo vatru i stavite željezo u vatru, ne možete ga otopiti, nego jedino ako postoji kovački mijeh, tada će se otopiti to željezo. U ovom slučaju pranajama Bastrika, mi smo mijeh i na taj način još više pojačavamo našu agni, probavnu vatru, tako da spaljujete sve, svo smeće i čak one stvari koje su možda teško spaljive, one stvari koje su ne samo toksini, već i određene prepreke na našem duhovnom putu, možemo putem ove pranajame spaliti. Kako se izvodi? Znači, najvažnija stvar je opustimo trbuh. Ovako je bolje. Vidjet će se bolje. Opustimo trbuh. I zatim samo radimo bez želje da udišemo i izdišemo. Ništa to ne izvodimo, nego samo stisnemo trbuh i opustimo trbuh. Kao pumpica za luftmadrac, kao mijeh. Stisnemo, zrak izađe van, opustimo, spontano zrak uđe unutra. Nema da vi voljno šmrčemo zrak. I ako tako radimo, doći će do hiperventilacije. A kako ćemo znati da je hiperventilacija? Trne nam vrh nosa, obrazi jedinica. Znači, i uvijek isti ritam. Nemojmo raditi nego uvijek isti ritam i ako treba možete raditi tako pola dana. Nema skakutanja tijela, niti grčenja lica. Ova pranajama se ne radi ako imate tumor na mozgu i ako imate povišenu tjelesnu temperaturu. Bastrika ima više varijanti. Danas ćemo raditi Bastriku tako da savijemo desnu ruku, drugi, treći prst između obrva i zatim 20 lijevom. Nakon 20. dublji udisaj i izdisaj kroz lijevu nosnicu. Zatim desnom. Dublji udisaj i izdisaj kroz desnu. Spustimo ruku i obje. Dublji udisaj i izdisaj. To je jedan ciklus. Nakon par trenutaka, minutu, ponovimo drugi ciklus. Ali ovaj put dolazi desna, lijeva, oba dvije. Pauza. Treći ciklus, lijeva, desna, oba dvije i četvrti, desna, lijeva, oba dvije. 4 ciklusa izvodimo i nakon toga ostanemo par trenutaka u tišini i krenut ćemo sa meditacijom Atančintan, meditacija 5. stupanj. Detaljno o tome, za one koji nas gledaju, možete pročitati u knjizi Yoga u svakodnevnom životu. A mi ćemo poslije napraviti tu meditaciju. Zatvorimo oči. Umirimo čitavo tijelo i opustimo se. Tri puta ćemo otpjevati Om. I dok pjevamo Om, polako povucimo se iz vanjskog prostora u naš unutarnji prostor. Mantra Om stvara jedan zaštitni omotač oko nas, tako da ništa negativno ne može doprijeti do nas. I nemojmo preglasno pjevati. Budimo svjesni našeg zajedničkog zvuka Oma. Udisaj.
Om.